Plivaju ribe našim morem, među njima i tabinja. Ova riba ima nešto u glavi baš poput i drugih riba, ali drugačije i veće. Dobar dan. Ovo su kosti iz glave ribe tabinje. I zanima me, bi li se moglo od tih kostiju napraviti neki nakit? Može. Može, inače mi radimo od morskih koralja, bisera. Pa ćemo probati od toga raditi. U našem narodu je više poznata ova tabinja mrkulja i nju narod u principu zove tabinja, jer ona tabinja bijelica živi duboko i nije baš previše zastupljena. Mislim, ove dvije vrste su relativno dosta zastupljena i tabinja mrkulja je kod nas dosta zastupljena na područjima gdje živi, koja nisu baš ono velika, i narod koji živi uz obalu i koji ide na ribolov je pozna. Ona nije baš previše poznata po ribarnicama i po ovome. Je nešto se pojavljuje, ali ne baš puno, više ljudi kući pojedu jer je ukusna, lagana, mekana i tako, pa je mogu i sušiti. Ovo je sušena riba tabinja. Nakon što se tabinja ulovi, ona se rasplati, odnosno razreže se po trbuhu. Ona se otvori, usoli i stavi pod utek. Dakle, ide tabinja, jedna daska drvena i na to ide kamen. Ona, kao i sve druge ribe, kao mnogi, odnosno većina kralježnjaka, ima otolite u unutarnjem uhu. To su zapravo kristali kalcijevog karbonata na jednoj osnovi od proteina, proteinske osnove. I oni služe u principu za snalaženje, ajmo reći to, u prostoru. Kod ribolova na parangal, na primjer, kad bacite za ugore noćni parangal, često se ulovi tabinje. Naime, oni dijele svoje stanište. Čak u narodu je uobičajena uzrečica tabinja ugorova mati, što naravno nije istina, jer se radi o različitim vrstama ribe. Loveći tabinju primijetio sam u njenoj glavi dvije kosti. Te kosti bi služile za održavanje ravnoteža kod ribe, odnosno da oni znaju koji je njen položaj. Te se kosti zovu otoliti. Ti kamenčići se gibaju u toj. Ovdje se, kod riba, kao tabinje, imamo jedan kamenčić s jedne strane, drugi s druge strane. I kad se ona giba, pogotovo kad nema svjetla, njezin jedini način da sazna u kojem smjeru se giba je zapravo to da dobiva informaciju od tog kamenčića koji se valja po tom unutarnjem uhu i dodiruje određene stjenke. Dodiruje stjenke, na temelju toga da se dobiva informacija o tome u kojem smjeru se ona kreće. Da li ubrzava, da li ide prema gore, da li ide prema dole, lijevo, desno. Naušnice, dva para smo uspjeli napraviti. Jako je bilo teško za probušiti, ali ja sam zadovoljan sa izradom. I uspjeli smo napraviti. Ajmo reći unikatno. Ja ne znam da li je iko radio ovako nešto. Inače, običaj je u Dalmaciji kupiti za malo rođenu djecu narukvicu koraljnu. Jer dica, kako imaju temperaturu, koralj pobijeli malo. I kad temperatura, fibra nestaje, koralj ponovo pocrveni. To je jako interesantno i zato traži za malu djecu koraljne narukvice. Dobar dan. Dobar dan. I evo, gospodine, tu su naušnice, gotove. Hoćemo ih pakirati? Možete. Okay.